Starim Topoljem sinoć je odzvanjala pjesma Slavonije, Baranje i Dalmacije. Muška pjevačka skupina Starotopoljani 13 je puta u svome mjestu okupila pjevačke i folklorne skupine. Tradicionalna 13. već smotra pjevačkih skupina. To nam je čast da ugostimo naše stare prijatelje kod kojih smo već nastupali, ali uvijek pozovemo i neke nove koji nisu još nastupali, širimo prijateljstva i evo to nam našoj publici prikažemo jedan uvijek kvalitetni i lijepi program. Starotopoljani su ove godine u goste pozvali pjevače iz Brodsko-posavske županije, članove mjesnog kuda Slavonija. Zapjevali su i članovi muške pjevačke skupine Rakijaši iz Pocrkavlja, Divanđije iz Svilaja, te ženska pjevačka skupina Kuda Ivan Goran Kovačić iz Beravaca. Tradicijsko pjevanje s područja Osječko-baranjske županije u Starom Topolju predstavili su članovi Kuda Vesela Šokadija iz Lapovaca, Vocanjevački Pajdaši te članice ženske pjevačke skupine iz Narda. Malo bih rekao o našem Kudu, osnovan je 83. godine. Radili smo do Domovinskog rata vrlo aktivno. Nakon Domovinskog rata naravno bila je stanka kao i svagdje. I 2006. godine počeli smo ponovo sa intenzivnim radom. Tada je počela sa radom plesna skupina, tamburaška skupina i dječja sekcija pri Kudu. Negdje 2014. godine osnovana je i pjevačka skupina Snaše i od onda su one vrlo aktivne. Oh.
Dašak Mediterana na ovogodišnju je smotru donijela ženska klapa Certisa iz Đakova. Njegujemo akapela glazbu, želja nam je bila i cilj promovirati klapsku pjesmu na području naše Slavonije. Budući da jako puno Dalmatinaca ima ovdje, ali mogu vam reći Slavonci jako vole našu akapela pjesmu i podržavaju naš rad. Domaćini događanja Starotopoljani svojim su nastupom otvorili smotru. Postoje već 15 godina i mogu se podičiti bogatom karijerom. Pjevali su na svim važnijim smotrama, slavonskom pjesmom obišli Hrvatsku, a stigli i do Brisela. Izvojit ću neke ovako nama najzanimljivije. Pa to je državno takmičenje mali vokalni sastava u Sisku gdje smo osvojili drugo mjesto. Pa nakon par dana smo putovali na međunarodni festival u Suboticu gdje smo također osvojili drugo mjesto. Pa u Lisinskom 6 puta sa našim starim prijateljem Šimom Jovanovcem na Šimunovu, sa Brankom Uvodićem, Lijepom našom 8 puta i tako dalje i tako dalje. Bili ste izvan granica Hrvatske. Tako je, imali smo čast da budemo predstavnici Hrvatske u Europskom parlamentu. U Briselu, je li tako? U Briselu, tako je. Kakav je osjećaj predstavljati recimo svoju županiju? Uvijek je lijepo doma, ali jako je lijepo doći negdje, evo, bili ste, kažete, u Briselu. Čitali smo o tome, kakav je osjećaj, evo, ponosno predstavljati napjeve Slavonije, evo, tako daleko? Pa nema ljepšeg osjećaja, to je jedinstvena prilika da dobiješ takvu situaciju da predstavljaš i Republiku Hrvatsku i svoje selo i svoju županiju i svoju općinu. Uz pjesmu posjetitelji su uživali i u šokačkim stihovima. Njih je na pozornicu donio pučki pjesnik iz Strizivojne Mato Damjanović. Svirale prve od kukuružnjaka samo za mene i mladost moju smišljala to je ta dobra baka.
Mi svi manje više iz slavonske ti nekakvi pjesnici. Bavimo se nostalgijom, onim vremenom kojeg više nema. I još uvijek volimo promovirati te tradicijske vrijednosti. Dakle, manje više ono volimo i poštujemo i žalimo za onim vremenom kad su naši stari bili neko i nešto na ovoj zemlji, a sada je to manje više svi vidimo obezvrijeđeno. 13. smotru pjevačkih i folklornih skupina Topolje 2022. pratila je brojna publika koja je imala priliku uživati u raznolikosti tradicijskog pjevanja. Mi kao općina Donji Andrejci podržavamo ovakve i slične vrste događaja, jer to nam je na ponos sigurno i na takav način njegujemo i čuvamo tradiciju, kulturnu baštinu i naravno promoviramo je kroz ovakve događaje, čak i širom kroz naše udruge, našim njihovim nastupima kroz širom Hrvatske i čak van granica. Upravo naši današnji domaćini organizatori, muška pjevačka skupina Starotopoljani, su nas predstavljali prije nekoliko godina u Europskom parlamentu i naravno da je to na ponos općine Donji Andrejci i uvijek će imati podršku dok tako dobro radi. Podršku imaju i od publike, izvođača i prijatelja iz folklornih društava, a dok je tako, bit će i ove smotre.